Na adventskom vijencu u Garčinu zapaljena je i posljednja svijeća. S posljednjim tjednom adventa došao je i poseban gost. Uz pjesmu i dobro raspoloženje donio je i darove. Si dobar? Da. Što si dobila od djeda Božićnjaka? Kaže, dobila sam nešto, ne znam još šta. Puna Slatkiše. vreća. A reci ti meni, jesi bila dobra ove godine? Da. Si ti bila dobra ove godine? Da. Jesi zadovoljna poklonima? Da. Što još evo želiš za Božić? Pa ne posebno. Kako ti se sviđa na adventu ovdje? Super je. Da se advent u Garčinu i ove godine pokazao kao pun pogodak, osim najmlađih, slažu se i odrasli. Lijepo, evo, baš prigodno i... Fino za djecu. Da. Odlično je sve, super. Super, zadovoljna sam. Bogat program nakon gotovo mjesec dana koncerata i dobrog druženja u samom centru općine nastavio se i ovoga vikenda. Svoj doprinos adventu dale su brojne udruge iz cijele općine koje su vrijedno radile na tome da se posjetiteljima ima što ponuditi. Od kuhanog vina, kolača pa sve do fritula. Ovdje smo već 5 uveče, lijepo nam je, imamo svašta, kolača, vafli, purkamo, kuhamo vino, žene prave pogačice i tako, veselimo se, lijepo nam je. Družimo se i to nas drži na okupu i veselimo se svake godine da se pojavimo opet ovdje. Evo za kraj samo kakva je vaša ocjena adventa u Garčinu? Odlično, 10. To je stvarno lijepa prilika da se sve udruge pokažu. Evo, za sada je to onako pokazalo se dosta dobro i ta 4 vikenda onako čini mi se uspješno i onako bude tu dosta ljudi, zabavimo se, malo popiju, pojedemo, nešto se i proda. U cijelu adventsku priču, osim udruga, uključila se i osnovna škola Vjekoslav Klajić. Skupljamo dobrovoljni prilog. Potreban nam je automobil, tako da bi uspjeli možda bar jednim dijelom doprinijeti toj kupnji automobila. Mi vozimo prehranu u sve područne škole našim privatnim automobilima, tako da bi bilo dobro da uspijemo barem jedan dio realizirati ovdje na adventu. Koji je ove godine ponovno ispunio sva očekivanja. Danas je vrhunac, znači uz Đulijana i vatromet, sinhronizirani vatromet, posjeta ljudi, oduševljenje. Evo, sigurno da smo i mi kao organizatori zadovoljni i da smo postigli puni uspjeh s onim što smo htjeli. Sigurno da nas to raduje, ali i jedna obveza za iduće godine da bude još bolje i kvalitetnije. Iako je i posljednja svijeća zapaljena, advent u Garčinu nije završio. Žitelje općine, ali i sve posjetitelje, programi očekuju i za Badnjak, a na istom mjestu organiziran je i doček nove godine.